Ovo je poziv da podrže inicijativu ovu referendumsku o slobodi. Ovo nije za cijepljenje i necijepljenje, svako donosi sam svoju odluku, ali nitko nam nema pravo uzimati slobodu. To oni najbolje razumiju, kako je bilo 1991. Pozivam ih 2021. da sa svojim obiteljima izađu, da ne ostanu doma, nek da izađu i da potpišu ovu referendumsku inicijativu i nek narod odluči, narod uvijek najbolje zna što je dobro za njega. Evo, hvala vam lijepo.